Maša i medvjed. Zimski san. Stigla je jesen i lišće je opadalo s drveća. Svi su se stanovnici šume marljivo pripremali za zimu. Sakupljali su šumske plodove i pripremali svoje domove. Djevojčica Maša trčkarala je šumskom stazom i veselo pjevušila. Krenula je u posjet svome prijatelju medvjedu. Kada je došla na čistinu, ugleda malenog ježa. Sitnim koracima žurio je kući noseći na leđima nekoliko gljiva. Maša se poželi poigrati s njime. Ubere gljivu muharu i nabode je na ježa. Ježu nije bilo do igre. Ljutito otrese gljivu u travu i produži svojim putem. Maša ponovno zapjeva i veselo krene dalje. Uskoro ugleda staro šuplje deblo. Učini joj se da u njemu nešto čuje. Sagne se i pogleda, a zatim se zavuče unutra. Brzo se izvuče van s mrkvom u ruci. Tada za njom iskoči ljutiti zec. Pogleda je mrkvo i zgrabio je mrkvu iz ruke. Maša slegne ramenima i nastavi dalje s pjesmom. La, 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 la. Medvjed, kojem je Maša krenula u posjet, također se pripremao za zimu. Svi medvjedi spavaju zimski san, pa tako i naš Medo. On se za odmor dobro pripremio i jako je pazio da sve bude u najboljem redu. Na vrata stavi natpis: Ne budite me do proljeća. Medvjed pospremni sve košnice na sigurno i pođe u svoju sobu. Pospano zjevne, protegne se i namjesti jastuk. Baš kada je trebao leći u krevet, učini mu se da čuje miša. Neće dopustiti da itko dira njegove zalihe. Obiđe čitavu kuću i još jednom dobro provjeri sve ormare. Sve je bilo u najboljem redu. Napokon odluči leći. Nasloni glavu na jastuk. Odjednom mu se učini da mu je u kuću ušao lovac s puškom u ruci. Bum, bum! Medvjed skoči iz kreveta i sjuri se niza stube. Brzo zakuca daske na vrata i prozore. Potom namjesti zamku tako da uljez upadne u podrum. Kad je sve bilo gotovo, popne se stubama natrag u svoju sobu i legne. Opet nije mogao zaspati. Sad mu se učini da su se otvorila vrata i da čuje Mašu kako se igra s njegovim peharima i nagradama. Ponovno skoči iz kreveta, potrči niza stube i skine sa zidova sve diplome i pohvalnice, sakrije pehare i nagrade i čvrsto zatvori sve ormare. Dobro je. Medvjed zadovoljno protrlja šape. Odjednom pored sebe ugleda Mašu. Djevojčica je lako otvorila vrata jer je medvjed u silnoj žurbi zakucao daske s unutarnje strane. Maša ga veselo pozdravi. Medvjedu nije bilo jasno kako je Maša ušla u kuću. Provjeri jednu dasku, a ona mu ispadne i udari ga u nogu. Medvjed se spotakne i upadne u vlastitu zamku u podrum. Maša pogleda dolje i reče mu: Daj šapu! Ljutiti medvjed popne se gore i ode u svoju sobu na spavanje. Maša pođe za njim. Čime je medvjed legao u krevet i zaspao, Maša odluči da bi se htjela s njime igrati. Počne buditi medvjeda. Dirala mu je uši, škakljala ga po šapama, čak mu je i otvarala oči. Medvjed je spavao kao klada. Medo, spavaš li? Dođi i igraj se sa mnom. Dođi i igraj se sa mnom. Spavaš li ili što radiš? Vikala je Maša. O, da, medvjed je spavao. Što će sada učiniti Maša? Ona se zaista htjela s nekim igrati. Krene obilaziti kuću i dođe do mjesta gdje je medvjed bio pospremio sve svoje košnice. Maša pronađe grančicu i pokuca.
Pčele se probude i jedna za drugom izlete iz košnice. Maša brzo pobježe, a pčele pojure za njom. Djevojčica zgrabi metlu i zamahne njome kako bi otjerala pčele. To ih je jako naljutilo. Pčele su odlučile ubosti Mašu. Maša utrči u sobu u kojoj je spavao medvjed i zavuče se ispod pokrivača. Pčele se uvuku za njom i izbodu jadnog medvjeda. Medvjed jaukne iz sna i iskoči iz kreveta. Brzo vrati pčele natrag u podrum i napokon odahne. Medvjed je bio strašno pospan. Legne u krevet, no tada začuje neki čudan zvuk. Otvori oči i ugleda Mašu. Djevojčica je stajala pokraj njegova kreveta. Čulo se kako je kruli u trbuhu. Maša pogledi trbuh i reče: Imaš li nešto za večeru? Umorni medvjed ponovno ustane i stavi pregaču oko vrata. Skuhat će kašu ovoj dosadnoj djevojčici. No, Maša ne može mirno čekati. Ona se stalno želi igrati. Medvjed začuje buku u hladnjaku. Otvori ga, a Maša je već bila unutra. Medvjed zgrabi kobasice na kojima je visjela Maša. Nije mogao vjerovati očima. Ta djevojčica je zaista nestašna. Maša skoči na stol i pokuša dohvatiti ulje. Kad joj to nije uspjelo, zgrabi lonac i stavi ga na glavu. Čim bi se medvjed okrenuo, Maša bi već nešto drugo napravila. Napokon počne pripremati kašu kad ugleda Mašu kako drži šibice. Maša iskoristi trenutak i zapali šibicu. Medvjed u panici potrči za njom. Uspiju joj uzeti šibicu iz ruke, iako je gotovo već sasvim dogorjela. Šibica, šibica, vikala je Maša. Bilo je prekasno. Jadni je medvjed već spržio šapu. Medvjed odluče posjesti Mašu za stol dok skuha kašu. No Maša je bila toliko malena da nije mogla doseći do stola. Medvjed zato složi nekoliko knjiga na stolac, pa na njih namjesti Mašu. Tako je već puno bolje. Medvjed stavi tanjur pred djevojčicu i dade joj žlicu. Maša odmah počela lupati žlicom o stol i glasno vikati. Gladna sam, hoću jesi! Kaša, kaša! Medvjed začepi uši od silne buke i krene do štednjaka dovršiti jelo. Za čas je kaša bila gotova. Medvjed uzme lonac i odnese ga do stola. Mašo, Mašo! Maša je čvrsto spavala, s glavom na stolu. Medvjed nježno podigne djevojčicu i odnese je u svoj krevet. Nasloni je na jastuk i lijepo pokrije. Već je pala noć. Medvjed pogleda kroz prozor i ugleda na brdu sjenu prijatelja Vuka. Glave zabačene unatrag, Vuk je zavijao na mjesec. Sigurno je usamljen i gladan. Dobri medvjed uzme lonac kaše i ode do Vuka. Uskoro su zajedno sjedili na brdu i jeli ukusnu kašu koju je medvjed spremio za Mašu.